Zahvaljujući modernim dosezima medicine, lošu funkciju bubrega, čistača naše krvi, nadomješta hemodijaliza. No želja je svakog bolesnika ne ovisiti o tom zahtjevnom postupku, nego dobiti zdrav bubreg i time kvalitetniji život. Složeni zahvat presađivanja prvi je 23. prosinca 1954. godine u bostonskoj bolnici izveo trigodišnji američki kirurg Joseph Edward Murray. Richard Herrick postao je tada prvi čovjek kojemu je uspješno presađen bubreg njegova brata blizanca Ronalda. 5 godina poslije dr. Murray uspješno je transplantirao taj organ od nesrodnog davatelja, a 1962. i mrtvog čovjeka. U godinama koje su uslijedile postao je svjetski stručnjak za transplantacijsku medicinu, a što je još važnije, otkrio lijek azatioprin, kojim je uspio riješiti imunološki problem odbacivanja presađenih organa. Svestrani dr. Murray dobio je Nobelovu nagradu za fiziologiju i medicinu za napredak na presađivanju organa i stanica. Prvo presađivanje bubrega u Hrvatskoj 1971. obavio je profesor dr. Vinko Frančišković u Sušačkoj bolnici u Rijeci. Medicina je uvelike napredovala, pa se u SAD-u godišnje uspješno izvede više od 50.000 transplantacija bubrega, a u Hrvatskoj 100-tinjak. Iako organa kronično nedostaje, stanje je nešto bolje otkad je Hrvatska pristupila Eurotransplantu, međunarodnoj organizaciji koja koordinira razmjenu organa unutar članica. Uz to, svaki se građanin može odlučiti za donatorsku karticu i tim plemenitim činom nakon smrti spasiti ljudske živote.